Da, ja, kad su izvukli grupu, ja sam mislio da je Liga prvaka. Ali nije, ipak je konferencijska liga. A dobro, grupa je izuzetno jaka, možda i najjača koju smo mogli dobiti. Bilo je to sigurno puno sretnijih protivnika za nas. Ali šta je tu, je Aston Villa je momčad koja vrijedi 600 milijuna eura. Jednostavno 11. najvrijednija momčad na svijetu. Igraju premiership, tako da tu ne treba o njihovim kvalitetama trošiti previše riječi. Alkmaar je isto tako momčad koja je izuzetno dobra. Trenutno su drugi na ljestvici u Nizozemskoj, dvije utakmice imaju šest bodova. Izuzetno momčad koji igra izuzetno napadački nogomet, tako da čeka nas zaista zahtjevna utakmica i s njima. I kao treći protivnik Legije, ja bih rekao da su oni recimo u rangu kvalitete Laska. S njima se može i sigurno da ćemo mi u toj grupi otkiniti nekom bodove, to je jasno. Pa dobro, cilj je uvijek igrat bolje, ljepše, atraktivnije, to je neki naš osobni cilj. Prije nego što su izvučeni parovi, rekao sam da je neki cilj bi bio prezimiti u Europi, s obzirom na ovo sve, na snagu protivnika, bit će izuzetno teško, naravno da se ne predajemo i da ćemo dati sve od sebe da se to i dogodi, čuda se događa, zašto se ne bi dogodila još jednom. Ali dobro, Bože moj, šta je tu je, treba ovaj, ovu jesen odigrati dobro, treba biti naravno uvijek s ambicije biti prvi u kupu, doći do trofeja isto tako, ponoviti uspjeh, to bi bili neki ciljevi. Naravno da teže je uvijek obraniti nego osvojiti, ali dobro, Bože moj, imamo ciljeve pa ćemo vidjeti dokud ćemo doći. Ma generalno navijanje je bilo fenomenalno, meni se čini da je možda ovu utakmicu bilo najbolje, premda je ove utakmice prije koje smo igrali kuće bilo izvrsno. Možda je za nijansu ovo bilo još bolje, još emotivnije, još žešće s njihove strane. Uvijek su spremni napraviti izuzetan štimung, izuzetnu kulisu, nema sumnje da će to nastaviti raditi i dalje. Pa dobro, zdravstveno stanje nije baš bajno, imamo 10 igrača pod virozom, puno njih je završilo i na infuziji, tako da vidjet ćemo sad šta će se danas dogoditi. Ali da je dobro, nije dobro, na nekim pozicijama smo stvarno osakačeni poprilično. Ali vidjet ćemo, ujutro ćemo biti pametniji.